Pozdrav, ja sam Islan Novi Spektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Peugeot 3008 iz 2019. godine sa prijeđenih 168.000 km. Vozilo dolazi opremljeno 1.5 dizelskim motorom snage 96 kW, te od važnije opreme možemo izdvojiti prednja svjetla za maglu, prednje parkirne senzore. Vozilo dolazi na aluminijskim kotačima veličine 17 cola sa ljetnim gumama. Imamo tek manju udubinu na suvozačnim vratima. Stražna stakla su tonirana. Vozilo je u dobrom stanju. Stražnja svjetla su u LED izvedbi. Također imamo i stražnje parkirne senzore. Imamo evo i manju ugrebotinu na stražnjem braniku. Lijeva strana vozila u dobrom stanju, nema nikakvih tragova korištenja. Vozilo smo provjerili sa našim mjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost izvedena u tkanini u urednom stanju. Imamo stražnji naslon za ruku. Sprijeda, sva četiri podizača na struju, retrovizori elektropodesivi sklopevi, vozačevo sjedalo podesivo po visini, bočnice u dobrom stanju. Vozilo je upalit. Vozilo uredno radi. Nema nikakvih grešaka na instrument ploči, te od važnije opreme možemo izdvojiti digitalnu instrument tablu, kožni multifunkcionalni volan sa ručicom tempomata, GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, imamo dodatni USB priključak, vozilo opremljeno automatskim mjenjačem, te smo ga također pregledali s našim dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Izvrstan obiteljski automobil, niske potrošnje, niskih troškova održavanja. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostar platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji, hvala i lijep pozdrav.